imaš protiv Teodore kada ti devojka ništa nije uradila? Pa više puta sam govorila, protiv Teodore lično nemam ništa. Imam ono što sam izlagala od prvog trenutka. U početku smo mi bile skroz u korektnim odnosima. To je ono što se ovde ljudima zamera mišljenje. Ovo što sam iznela sve vezano za Teodoru je apsolutno moje mišljenje. Smatram da je bila prema Bebici nepoštena od samog starta. Postoje stvari koje je evidentno sama pokušala da prikriva. Jednostavno mislim da je sa Bebicom bar na početku bila iz interesa i sva ona njena izlaganja na prvo nisam reagovala, na drugo jesam, ali nisam komentarisala, sve naknadno jesam komentarisala, jer ne smatram, prvo ja ovde nikom ne mogu da tolerišem da su mladi, sve 18 plus ne tretiram za mlade ljude, ne interesuje me. Davnih dana ja sam sa 17 otišla da radim u inostranstvu i izdržavala porodicu, tako da ja sa 20 godina u realitiju ne mislim da je bilo ko mlad, ne mislim i tekako da su glupi, ne mislim i ne mogu da istolerišem da svako izlaganje da svog partnera emotivnog napraviš na kretena, možda bude, eto, ja sam se zbunila, a kad su druge stvari u pitanju ili odbrana same sebe i tekako nije zbunjiva. To je jedini razlog što sam ja reagovala na taj način, a protiv nje, devojke, lično i personalno nemam ništa. Ona mene nije uvredila, ni na koji način, ja nju čak jesam, tako da, eto, to je to. Ok, Teodora, šta misliš da Milana ima protiv toga? Zašto je ti smetaš? Mislim da sve ovo što je iznala sad, da slažem se u potpunosti sa tim. Njoj je samo smeta to moje izlaganje vezano za Nenada Macanovića, njenog velikog druga, tako da slažem se u potpunosti. A si ironična sada? Ne, iskreno sam. Dobro. Ja mislim da je ironična to veliko. Ja mislim da je ironična. Ali iskreno, mene Teodorino mišljenje apsolutno ne interesuje. Imala je i ona i tekako provokacije da ja mogu da joj bude mama itd. Ja mogu da joj bude mama apsolutno da, ali smatram da od nas koje smo mame i koje nas zove ovde tetkama i babama i tekako bi mogle nešto da nauče, osim da se ovde valjaju po garniturama, iskreno da ti kažem, i da se prave pametne od ponašanja pa do mnogih nekih drugih stvari. Ipak je ovo neka mala komuna, svi mi ovde živimo zajedno. Za mnoge stvari su teške gospođice i dame, znaš, kada oči otvore da se nafrakaju, za sve drugo nisu dame, a misle da je dama jedino biti našminkana od jutra do preko sutra, tako da bila je ironična i tekako, ja to lično mislim. Imam pravo na to, ali u svakom slučaju može ona da priča šta god hoće. Ja sam rekla tako će ostati i izlagala sam da kakav god je stav Bebice, evo juče i Saša smo pričali tu preko stola, ja ostajem iza toga da za svakog, bilo da su u partnerskim odnosima ili ne, imam pravo da komentarišem, imam pravo na svoje mišljenje. Ukoliko onaj drugi partner smatra da ja činim nešto loše i da treba zaštiti svoju lepšu ili manje lepšu polovinu, to je njihova stvar, ja to ne zameram, imaju puno pravo, mogu da se distanciraju, zaista ću se truditi da nikog ne vređam. Taka je situacija bila i kad je Bebica u pitanju. Znači, što se mene lično tiče, Bebica je zaista neko kog sam ja zgotivila od početka, sigurno ćemo se videti i mimo ovog reality, jedan od retkih, tako da iza toga stojim i to je to. A ove mlade žene šta god komentariš imaju pravo, mene to apsolutno ne dotiče. Hvala Milena, idemo dalje, pitanje za Terzu. Šta to ima?